Mirnom šetnjom od vječne vatre do zgrade kantonalne vlade pod sloganom "Tražimo obrazovanje po mjeri učenika i njihovih učitelja", prosvjetari su iskazali nezadovoljstvo odnosom resornog ministarstva prema zahtjevima za reforme te naglasili kako je nužna depolitizacija obrazovanja. Traži i ukidanje viška birokratizacije, provođenje kurikuralne reforme, nove pedagoške standarde i normative. Mi očekujemo dakle da će sa ovim današnjim skupom biti jasna poruka prvo od vlade kantona Sarajevo pa do svih vlada na području Federacije Bosne i Hercegovine da se pristupi ozbiljnoj kvalitativnoj kurikuralnoj reformi koja će polučiti bolji obrazovni sistem. Prosvjetari zahtijevaju i zapošljavanje novog školskog kadra te traže da se smanji broj učenika u svakom razredu kako bi djeca mogla lakše, brže i kvalitetnije usvajati novo gradivo. Akcenat je na reformi obrazovanja u kantonu Sarajevo jer tvrde da djeca ne uče stvari koje im zaista trebaju. Moramo djecu spasti od stvarno nebuloznih sadržaja. Moramo djecu spasti od prevelikih opterećenja. Iz sindikata poručuju da vlada mora reducirati plan i program za dobrobit učenika, ali i roditelja i nastavnika. U suprotnom slijede oštrije mjere. A onda ćemo tražiti podršku roditelja po školama, kako mi zajednički u septembru rekli nećemo ići u vaše škole, nećemo slati djecu, mi ih nećemo učiti ovakvim nastavnim planovima i programima. Prosvjetari danas nisu imali priliku razgovarati sa resornim ministrom, ali novinari jesu. Dio zahtjeva smatra opravdanim, ali za njihovo ispunjavanje nema novca. Za ove zahtjeve neophodna su i novčana sredstva. Kad vas pitaju na vladi, sada evo kad budemo pregovarali, Kazazoviću, odakle ti ta sredstva misliš da daš prosvjetnim radnicima, ja bi trebao da kažem, evo ima kod socijale, ima kod zdravstvenih radnika, ima kod boračkih, a to je već nemoguće. Iako je vlada kantona Sarajevo na jučerašnjoj sjednici donijela 4 zaključka koji se u određenoj mjeri odnose na ispunjavanje zahtjeva prosvjetnih radnika, to nije bilo dovoljno. Vlada je resornom ministru hitno naložila da pokrene proceduru donošenja pedagoških standarda te da se nastave pregovori sa sindikatom. Sindikat ništa od toga nije uvažio uz poruku da više ne vjeruju praznim obećanjima, već žele konkretna djela.